Dobar vam večer, cijenjeni gledatelji. Dobro nam došli u još jedan VIP tretman Osječke televizije. Sa mnom su večeras dva kandidata za gradonačelnika Osijeka. Evo, zadovoljstvo mi u studiju pozdraviti nezavisnog kandidata, gospodina Antu Đapića. Dobar vam večer, dobro nam došli. Dobar večer, lijep pozdrav vama, kolegi protukandidatu i vašem gledateljstvu cijenjenom. Evo i... Tu je kandidat HDZ-a za gradonačelnika Osijeka, gospodin Draže Vidović. Dobro večer i vama, dobro nam došli. Dobro večer vama, gospodin Đapić i našim gledateljima. Evo, ova emisija, budući su s nama kandidati za gradonačelnika Osijeka, bit će uglavnom vezana nekako uz lokalne, odnosno osječke teme, ali evo kako je to uvijek u VIP-u. Na početku, barem moramo evo kratko prokomentirati koliko toliko najvažniju možda vijest danas u zemlji, a to je da je još jedna košnica za pristupanje Hrvatske Europskoj uniji, a možemo reći preskočena. Naime, potpisan je memorandum o rješenju problema Ljubljanske banke. Evo, ta možemo reći možda košnica sa Slovenijom, hoće li ratificirati sporazum ili ne. Izgleda da je riješena. Gospodine Đapiću, kako vi to komentirate? Je li sve tako sjajno? Vi ste točno konstatirali da je košnica možda otpuštena ili olabavljena, ali cijena je nevjerojatno visoka. Dakle, mene to niti ne iznenađuje. Ja sam očekivao da će doći do dogovora, do diktata, dakle, ne do kompromisa. Dakle, hrvatska diplomacija pokušava objasniti da se radi o kompromisu, ali se ne radi o kompromisu. Radi se o tome da je da su sva tri uvjeta slovenske strane koje su oni stalno ponavljali prihvaćena. To je da se radi samo o prenesenoj štednji, da će se rješavati problem u procesu sukcesije, od čega smo mi bježali kao šta pravom, kao vrag od tamjana, i da će hrvatski sudovi blokirati, zaustaviti rješavanje tužbi protiv Ljubljanske banke koji se nalaze na hrvatskim sudovima. Prema tome, to je potpuno kapitulacija s te strane. Dakle, nije Hrvatska nimala puno izbora, zato što je sve ove godine što se radilo posljednjih 10 godina oko ulaska prema Europskoj uniji, da se grubo ne izrazim, tkinule se gaće i radi šta hoćeš, samo da se dokopamo toga. Sad kad se došlo do kraja, onda očito više ni to nije moglo biti prepreka. Dakle, Slovenci su postigli sve što su htjeli, a njihovo je samo da završe proces ratifikacije, što su inače trebali obavezni prema odlukama Europske komisije, i mogu samo kazati da je to još jedna poraz koji će se probati prikazivati kao neka pobjeda hrvatske politike. Dakle, mislite da se u biti i postiglo, evo, ono što su Slovenci, možemo reći, pretpostavljalo se kako će namjerno odugovlačiti sa ratifikacijom kako bi nas, evo, stjerali maltene u zadnje rokove? Ma ne samo to. Dakle, ono što meni zna zasmetati kad smo... okrznuli samo tu nacionalnu politiku, što i danas se govori o slovenskoj politici kao našim dragim susjedima, dragim prijateljima, sve samo nisu to. Prema tome, ne možete vi reći da vam neko prijatelj ko vam zloupotrebljava svoj položaj, svoju poziciju i kao pije, već sam ispija krv. To vi možete vi iz, ne znam, diplomatske kurtoazije to tako nazivati, ali ako nisam u diplomaciji, točno osjećam što osjeća i najveći dio hrvatskog naroda, da su Slovenci nama zgulili kožu sa leđa da bi nas pripustili u Europsku uniju, ako sam ja i oko toga rezerviran i tako dalje. Ali kad se išlo u taj jedan proces i projekt, oni se ponašali sve samo ne kao dobri susjedi, i to treba jasno reći. Gospodine Vidović, kako vi gledate na situaciju? Pa evo, nakon što je HDZ bila stranka koja je dovela pregovore do kraja, privela pregovore kraju, Kukuriku koalicija je to preuzela i mislim da to baš nisu uspješno preuzeli. Kao što vidimo, 5 do 12 se potpisuju teški uvjeti gdje se jedna velika većina štediša Ljubljanske banke stavlja u jedan nezavidan položaj, gdje se stavlja jedan moratori de facto na isplatu devizne štednje, i to sigurno za te ljude nije dobro. Ti ljudi neće, to neće sigurno tako proći. To će vjerojatno ići dalje sa tužbama, možda i prema Europskom sudu i tako dalje, Strasbourg. Znači, čeka nas drugo poluvrijeme ove utakmice i nikako nije dobro što se ovo rješavalo 5 do 12. Ali evo, slažem se sa gospodinom Đapićem, mislim da ne treba toliko biti popustljiv i ni po koju cijenu. Mislim da imamo svoju državu koja je krvlju stečena i plaćena, i ljudi su mnogi dali živote za nju, tako da do kraja tako biti popustljiv, i slovenskim prijateljima isto tako evo poručujem da tako se susjedi ne ponašaju, definitivno. Ma ja bih samo još rečenicu i povezao bih sa Osijekom. Samo povući, ajmo reći, neku usporednicu. Tu se radi o stotinama milijuna eura. Dakle, ako se uđe u masu sukcesije, znate kako će biti ishod, da će Hrvatska to sve platiti.
pa će Hrvatska na kraju obeštetiti štediše. To je to, točno vidim kako će izgledati sve to. Pa znači, mi smo daj tamo 100 milijuna kuna, daj tamo 300 milijuna kuna, prodaj ovo da bi ti skinuli neke blokade, prodaj ono da bi... Dakle, mi smo državu rasprodali kroz ovih 15 godina, pristali na nenormalne uvjete, brojnih, svako imao neke zahtjeve, imao neke želje, imao je neko padne mu oko na Telekom, nekome padne na Inu, nekome padne... Dakle, prvo sve si rasprodao, sebi si osiromašio i sad ovdje se radi o jednoj masi, da ne licitiram brojkama, od par 100 milijuna eura, a mi imamo recimo problem ovdje u Osijeku IMK Slavoni, koje je 10 milijuna kuna čupa iz problema u kojima se nalazi, kojima bi se moglo zaštititi, sačuvati barem jedno 150-200 radnih mjesta koliko sada radi ovoga ljudi. Prema tome, ništa se, dakle, mi rasipamo milijarde zbog neke imaginirane neke priče o tome da ćemo mi ulaskom u EU razriješiti sve svoje probleme, a nismo praktički te ogromne novce koji su nas to koštao taj put, taj proces ulaska, nismo ništa napravili, samo da skratim priču, samo članarina prve godine je preko 600 milijuna eura. Članarina, od čega ćemo je platiti? Pitajmo dragog Boga. Dobro, dobit ćemo neki benefit od tih predpristupnih fondova. Dobit ćemo neki benefit, ali to je... Ali u toj nekoj varijanti bi mogli ovaj... Nešto bi mogli, ali mi nismo, na primjer, da ne uvatimo se putke nacionalne, mi nismo, recimo, proglasili svoj gospodarski pojas koji je imao godišnju zaradu, bi mogli imati zaštitu 200-300 milijuna eura. Prema tome, to je tema koje ćemo nekom drugom prilikom predlažim, jer ako odemo nacionalnu politiku, onda ćemo, da čak ćemo se izgubiti u njoj. Hoćemo u bespućima ovoga nacionalne politika. Imamo dosta osječkih problema. Evo, ovo smo kratko morali prokomentirati, ali evo, rekla sam, dakle, vi ste kandidati za gradonačelnika Osijeka, pa ćemo se više večeras baviti nekako lokalnim, odnosno osječkim temama. Evo, iako datumski gledano ima još dosta do lokalnih izbora koji nas očekuju u svibnju, ne može se ne primijetiti da je ove godine predizborna kampanja počela dosta rano, barem ova neslužbena. Ne sjećam se da je ovdje kod nas u Osijeku ovako rano nekako počela kampanja, predstavljanje programa, pa imate li vi taj osjećaj, dijelite li ga? Da. I možda odmah na početku, evo, što mislite vi, gospodine Đapiću, što vi, gospodine Vidoviću, o vašim protukandidatima i koje su vaše prednosti ovdje u Osijeku, možda prema njima? U odnosu na njih. Hoću ja prvi ili ćemo... Svejedno. Evo, ajde. Ja ću. Ne, evo. Dakle, kampanja je počela rano, ali ona u biti traje od izbora do izbora. Uh-huh. Ono što je, ja bih rekao, ugodno iznenađenje, da ove godine imamo nekoliko odličnih kandidata iz opozicije koji su se nametnuli svojom prepoznatljivošću svako na svom nekom polju, neko na stručnom, kao recimo doktor u svojoj struci, ne znam, neko na političkom kao kolega Brkić ili neko u radu, da ne govorim o sebi, to je najteže, tako dalje. Međutim, mislim da nikad nije bila interesantnija utakmica, upravo toga što je počelo ovako nešto ranije. Ja, što se tiče mene, ja maksimalno uvažavam sve protukandidate, ali isto očekujem i minimum, pa rekao bih čak zašto ne i maksimum korektnosti. Dakle, ja sam na to da se natječemo programima, da se natječemo svojim osobnostima, nekim svojim životnim putevima koji su takvi kakovi su kod svakoga. Međutim, moram kazati da aktualni gradonačelnik svojim ponašanjem, kada govorim o sebi, neću govorim kandidatima, ponaša se na jedan način neprimjeren, koji što kampanja više odmiče, on sve češće i češće posteže za osobnim uvredama prema meni, a praktički izbjegavajući uspoređivanje onoga kako sam vodio ja grad dok sam bio gradonačelnik, a kako ga vodi on. Mislim da je moja prednost u odnosu na ostale kandidate ta što imam iskustvo toga sam bio gradonačelnik. Smatram da sam bio vrlo dobar gradonačelnik, da je u moja doba grad Osijek bio se pokrenio, bio veliko gradilište. Na izborima 2009. godine, nažalost, u Osijeku nisu učili samo kriteriju o tome tko je šta u gradu učinio, nego čitav niz drugih faktora u kojima sam ja bio tada u jednom položaju politički hendikepiranom. Ali mislim da je sada situacija nakon ovih nekoliko godina sazrela i da upravo ta moja argumentacija da sam bio uspješan gradonačelnik i da imam kompletnu viziju i program što bi učinio sa građanima, sugrađanima svojim u gradu Osijeku u vremenu koje je pred nama, da mi daje pravo za optimizam i pravo za očekivanje da dobiti veliko povjerenje građana grada Osijeka. Gospodine Vidoviću, vi ste prvi put se kandidirali za gradonačelnika. Mislite da vam je to možda otežavajuća okolnost u ovim izborima? Ne, mislim da pače. Mislim da mi je to jedna moja prednost. Jer, evo, nakon moje uspješne karijere kao kirurga, 20 godina sam u kliničko-bolničkom centru Osijek
I nakon moje karijere, poduzetničke karijere, gdje sam ja i vlasnik poliklinike, jel, zaposlio sam 12 ljudi u Vinkovcima i Osijeku, tako da imam iskustva i u tom nekom privatnom biznisu. Znači, radio sam i u državnom i privatnom sektoru. Nakon znanstvene karijere, ja sam doktorirao na medicinskom fakultetu i postao prije par tjedana docent na katedri za kirurgiju. Ovo je meni izazov, de facto veliki izazov i veliko životno iskustvo s jedne strane, a s druge strane mislim da funkcija gradonačelnika uopće ne treba biti politička. Da gradonačelnik treba biti odličan operativac. Gradonačelnik mora biti čovjek koji će slušati građane i želje građana, koji će imati socijalnu inteligenciju, koji će biti vjerodostojan, neće obećavati i lagati i pričati bez zezarije, nego će napraviti ono što se od njega traži i da bude jedan servis građana Osijeka i ispunjava, kažem, želje građana Osijeka. A isto tako, važno je naglasiti da te neke resurse koje grad Osijek ima i sve potencijale koje ima, da ih treba dobro usmjeriti i iskoristiti i da tu politici nema mjesta. Ali vi kad počnete ugađati nekim lobijima, onda to više nije dobro za nikoga. Jel? Mogu ja da malo lagano polemiziramo, ne pretjerano, ali ja mislim kad govorimo o socijalnoj inteligenciji, da je to temelj politike. Dakle, kaže kolega Vidović da nije nužno da grad vodi političari. Čim ste ušli u utakmicu, vi ste političar. Dakle, vi ste, vama je zanimanje temeljna profesija kirurg, ali kad ulazite u utakmicu, arenu političku, onda ste na prvom mjestu ste sad političar, apsolutno. I tu se slažem da je politička, da je socijalna inteligencija temelj funkcioniranja, jer mi imamo problem veliki sa socijalnom inteligencijom aktualnog gradonačelnika. Ogroman problem imamo. Jer socijalna inteligencija nikad koja ima minimalnu, nikad sebi ne bi dopustila način komunikacije gdje će ljude smijati, kao što je mene nazivao Al Giappone, gdje govori ljudima kao da su idioti, gdje bez ikakvog razloga, argumenta i dokaza ljudi se diskvalificiraju da su korumpirani, da su ovo, da su ono. A sa druge strane imaš u vlastitoj svojoj političkoj stranci, grupaciji kojoj pripada interesnoj grupi, svaka politička stranka je i interesna grupacija, imaš ljude koji su pravomoćno osuđeni za zločin, za zloporabu položaja, za uzimanje novaca koji ti ne pripadaju, za podmićivanje tuda za Vrhovnog suda. Imaš eklatantne primjere najave istraga oko kupovine radnih mjesta. Čitav niz imaš smeća u vlastnom dvorištu, a olako se razbacuješ sa kvalifikacijama i diskvalifikacijama ljudi. Govorim u slučaju samo o meni, ne govori on samo o meni, govori o drugim. Ja samo spominjam u ovom trenutku kakav je to odnos. I to je pokazatelj da u politici je socijalna inteligencija, ja bih rekao, kondicija sine qua non, preduvjet uopće da bi se čovjek mogao baviti tako odgovornim mjestom kao što je gradonačelnik ne samo grada Osijeka, nego i načelnik općine i u svojoj obitelji, bilo čega, moraš imati minimum jedne komunikacije koja bi bila primjerena i koja uvažava svačije dostojanstvo. Kod nas se često ovdje znaju političari neki više, neki manje, hvaliti svojim dobrim odnosom sa crkvom, odlaze u crkvu i tako dalje. A preduvjet je kršćanskog odgoja štititi dostojanstvo svake osobe. Ništa nije svetije od dostojanstva osobe. Prema tome, kao što i gospodin Bubalo ima svoje četiro krasne djece, tako imam jedno svoje dijete. I ono isto ne voli slušati to moje dijete, da mu je otac po riječima glavnog prvog čovjeka grada, Al Giappone, ta asocijacija na Al Capone. A naravno, namo našto ovoga mislimo. Samo on misli da ja sa druge strane reagiram ovoga slično i da njegova malodobna djeca, moje dijete punoljetno, pa se lakše s tim nosi, da na takav način diskvalificiram ovoga čovjeka. Ja to ne radim zato što štiteći njegovo dostojanstvo, štitim praktički svoje dostojanstvo. I zato je, ovo je što je rekao doktor, to je vrlo bitno naglasiti, da je socijalna inteligencija
preduvjet bavljenja politikom uopće. Jasno. Ma mislim da na to uopće gospodin Đapić ne treba reagirati. Da. Mislim, te ružne riječi govore o tim ljudima, samo o njima govori kakvi su to ljudi. Ali znate, kad tisuću puta se ponavlja, ja to govorim iz iskustva, jer sam ja 2009. godine platio strahovito visoku cijenu toga. Dakle, tisuću puta ponovljena laž počela je postajati istina. Vi znate, sjećate se da su mene oni diskutirali, ne znam, oko moje imovine, oko sportske dvorane, oko ne znam čega sve ne. Protiv mene ne postoji ni jedna kaznena prijava. Ja nemam ni jedan proces, nemam ničega. U ovo doba histerije gotovo jedne antikorupcijske. Dakle, kada zaista niko nije zaštićen i dobro da niko nije zaštićen, proći čitav mandat jedan ovakav u opoziciji, da iako su deseci ugovora koje sam ja sklapao su bili od strane gradonačelnika Bubala slane u USKOK, on se je stavio funkciju tužitelja, istražitelja i tako dalje, ničega nema, ničega nije ni moglo ni biti, jer ja sam radio pošteno, časno, čestito svoj posao i onda ako vi ne reagirate, ja sam se prije upravo tako ponašao, da nisam uopće reagirao na objede, na kvalifikacije, ali čujte, ljudi vole vjerovati u tome da su političari korumpirani svi, da ne valjaju, da su ovakovi, da su onakovi. I ako vi ne reagirate, onda to na kraju postane istina, a onda je jako, jako teško stvari. Ne dao Bog da prođete to, jer znate šta vam je vijest? Vijest vam je kad, ili objeda. Kad neko baci sa petog kata bocu koja se razbije u tisuću komadića, a demant je kada vi skupljate krhotine. Da. I na to nikad ne možete skupiti sve. Jasno. Da. Evo, krećete se sad i po terenu, možda evo prije nego što pređemo na konkretne stvari u gradu. Kako je raspoloženje među građanima? Neka Dražen kaže nešto. Da. Građani su revoltirani, mogu vam reći da su građani iznad sebe. Da, gledajte, to spomenuli smo nekoliko tih afera koje su se desile u gradu. Znači, od kupovine zastava za redovite platiše vode. Mislim, zašto građani grada Osijeka plaćaju najskuplju vodu u državi? Znači, to je jedno pitanje. Znači, to je to. Onda ako znači plaćamo da skupu vodu, pa onda ćemo dobiti za nagradu, ćemo dobiti zastavicu. Mislim, to nije u redu, nije stvarno ni gospodarstveno opravdano ni ništa, ali imate u gradu jako puno i socijala i tako dalje, gdje bi se ti novci mogli na kraju krajeva uložiti u neko otvaranje neki novi radni mjesta i tako dalje. Znači, o čemu pričamo. Druga stvar, zašto imamo najskuplje vrtiće u Hrvatskoj? Znači, zašto u Zagrebu košta vrtić 200 kuna po glavi djeteta, a zašto kod nas košta 600 kuna? Zašto plaćamo među najskupljim komunalne usluge u državi? Zašto svako treće rođeno dijete u Zagrebu dobije 10.000 kuna, a u gradu Osijeku dobije 1.000 kuna? Prvo rođeno dijete dobije 1.000 kuna. Znači, to su neke ovako mjere koje se ne slažu sa politikom cijele Hrvatske i gdje drugi gradovi imaju strahoviti benefit u odnosu na građane Osijeka. Druga stvar, u Osijeku imate preko 10.000 nezaposlenih ljudi. Skoro 11.000. Na dnevno deseci ljudi ostaju bez posla. Za vrijeme mandata HDSSB-a 4.000 ljudi je izgubilo posao. Gospodin Bubalo je obećao na početku svog mandata da će osigurati 4.000 radnih mjesta, međutim 4.000 ljudi je ostalo bez posla. To su stvari koje se pothitno moraju promijeniti, jer vidite, ljudi nemaju sredstava za život. Ja sam neki dan prošetao tržnicom. Mama, gospođa, prodaje salatu da bi prehranila svoje dvoje djece. Dvoje djece nisu djeca, već su djevojke, 24-26 godina, koje su završile ekonomski fakultet, govore dva strana jezika i ne mogu dobiti posao. A to su strašne stvari. To su strašne stvari koje se... I takvih sudbina je jako puno u ovom gradu. Vi imate s jedne strane sveučilište koje je ekonomska bomba, rekao bih, jedan strahoviti kapacitet, 22.000 studenata. Pa to je strahoviti intelektualni kapacitet ovoga grada koji bi se mogao koristiti u gospodarstvu. Imate s jedne strane sveučilište sa 22.000 ljudi, s druge strane imate gospodarstvo koje vapi za kadrovima, za idejom. Pa tu samo gradsko poglavarstvo, odnosno grad Osijek, odnosno gradonačelnik, mora biti lakmus papir, jedan enzim koji će pretočiti tu pamet u radna mjesta. Ništa drugo. Omogućiti tim pametnim mladim ljudima koji imaju ideju, imaju kreativnost, imaju znanje da dođu... Kako može? Pa imamo četiri mehanizma. Četiri mehanizma. Znači, ne moramo mi slati depeše u grad Zagreb i tražiti od ministarstava, kao što radi gospodin Bubalo, da stalno traži nekakve beneficije od države. Pa neće nama država tu ništa napraviti. Ako mi sami sebi ne pomognemo, neće ti stara narod, neće ti niko pomoći ako sam sebi ne pomogneš. Znači, prvo sami sebi moramo pomoći, a onda tražiti pomoć od drugih. Jel? Znači, kroz tu neku varijantu, četiri instrumenta.
To je prirez grada Osijeka koji je 13%, koji može biti za te neke početne poduzetnike manji. To su svakako komunalne usluge koje su strašno skupe, koje mogu biti za te neke poduzetnike, početnike puno manji. To su slobodni gradski prostori koji su prazni i koji su na tenderu svaki mjesec po nekoliko stotina i tisuća eura, a ne mogu se izdati zato što ko će to platiti, nema novaca. I to su slobodna gradska zemljišta. Imamo slobodne zone, imamo gospodarsku zonu Tenja, imamo industrijsku zonu Nemetin i slobodnu zonu Osijek koja je imaginacija. Znači, ajmo raditi. Mogu ja samo malo se, programa, samo može. Kratko se referirati samo. Dakle, glavni problem našeg grada je što je prije 4 godine prekinut jedan izvrstan proces razvoja grada Osijeka u jednu istinsku metropolu istočne Hrvatske. Dakle, u razdoblju 2005-2009. godine grad je zaista probujao po svim elementima. Kad bilo dosta vremena, mogao bih nabrajati, ali nemam namjeru. To bit će drugi prigoda i tako dalje. Grad je zaustavljen zato što je građanima oduzeta njihova moć i snaga. Ja kad sam bio u zadnjem mandatu gradonačelnik, naš je proračun bio gotovo 700 milijuna kuna. Gradonačelnik Bubalo je takozvanim štednjama, rezanjima, otkazima. Srušio je proračun na neki, ne znam, nešto malo jače možda, od 400 milijuna kuna. Vi kad nemate novaca, vi kad se urušavate, kad ne investirate, kad se ne kreditirate, vi tada praktički urušavate i onu supstancu koja je preostala. Zato su nama najskuplji vrtići, zato je nama najskuplja voda, jer je najlakše razrezati na ljude. Vi ako nemate, ja sjećam, mi smo imali 2008. godine, na 2009. imali smo negdje oko 40 velikih kranova dizala po gradu Osijeku. Vi kad dolazili iz pravca, ne znam, hoćete iz istoka ili zapada ili odakle god, to je bilo milina vidjeti. Mi smo bili najveće gradilište u državi, to su nam svi priznavali. On nema ničega. On je potpuno, dakle, ne možemo mi uvijek se vaditi samo sve na recesiju. On se pokušava vaditi gradonačelnik Bubalo da sam ja ostavio dubioze što su bedastoće. Kad bi ja, da sam ja ostavio takve dubioze koje on govori, onda ne bi grad bio financijski solventan. To je nego, on ne može pogriješiti ako ne radi. Vi ako ne radite, možete pogriješiti. Mi smo imali u ovom trenutku 10-15 velikih projekata u kojima su radila gotovo kompletna građevinska operativa našeg grada. Nismo gledali koje su tvrtke, kojim je pokrovitelji, da li neka politička stranka, da li nešto radio i Kotex i Gradnja i KT, i da ih ja redom ne nabrajam. Prema tome, bez investicija, bez toga da grad u omjeru kojem on to može biti ne napravi, mi ćemo stalno biti blokirani i rađeni. I naravno, ni u jednom trenutku se nije osjetila neka želja za nekim uvezivanjem, za drugačijim odnosom prema putičkom Zagrebu, sa otvaranjem priče sa sveučilištem na jedan kvalitetan način. Dakle, kolega je Vidović iznio dio svog programa, bilo bi malo predugo oko našeg Tech City, Aviopolisa, tako dalje, možda kasnije kroz emisiju. U svakom slučaju, potencijali grada Osijeku su fantastični. Mi smo na koridorima najvažnijim evropskim. Imamo formiranu i kompetentnu radnu snagu. Mi samo moramo sa svojim ogromnim kapacitetom sveučilišta u koordinaciji sa gradom i sa hrvatskom vladom, neovisno će ona biti lijeva ili će ona biti sutra ovoga neka druga, rješavati se prepreka i raditi na zajedničko dobro. Inače ćemo mi biti grad iz kojega se odlazi, a mi želimo biti grad u koji se dolazi i grad u kome se ostaje, i zato postoje svi elementi, ali prije svega treba imati jednu, rekao bih, suverenu vlast u gradu, neovisnu, koja nije na daljinsko upravljanje, ne funkcionira. I onda ako bi nešto čak i napravio, ti ne znaš što smiješ, što ne smiješ napraviti, a to je u ovom slučaju u gradu Osijeku upravo tako. Samo da sam dovođen na gospodina Đapića. Imate jedan veliki tip paradoks u gradu, gdje ti preko 22.000 studenata, a imate po zadnjem popisu stanovništva samo 11% visoko i više obrazovanih ljudi. Nevjerovatno. A imate preko 30% nisko obrazovanih ljudi. Pa gdje su ti ljudi nestali? I to je sada ovo što smo malo pričali. Znači, ti su ljudi negdje otišli. Da su otišli u Zagreb, da su otišli u Rijeku, u Split ili u Kanadu, nebitno. Ali ti su ljudi negdje otišli. Znači, mi ne možemo si dopustiti taj luksus da sveučilište Josipa Jurija Strossmayera školuje kadrove za neke druge gradove. Pa tu trebaju ti ljudi ostati, tu trebaju dobiti posao, zasnivati svoje obitelji i dobiti stanove, i onda to sve kad se poveže cijela ta priča, onda se aktivira i građevinska operativa i ostala operativa, i onda to sve zajedno. Ne možemo gledati problem izolirano. Znači, sve to zajedno čini jedan grad gradom i perspektivom. Uz sve ove nabrojane probleme u našem gradu bavimo se jednim
A evo, vi ste ga spomenuli jednim dijelom, vi ćete ga ocijeniti kako ga nazivate, a riječ je o zastavama, dakle o priči sa idejom ili možemo to nazvati projektom grada i Osječkog vodovoda. Ponovno je aktualizirana ova priča oko zastava. Vodovod je, dakle, je htio pokloniti zastave redovnim platišama. Vode, cijena je 750.000 kuna. Sve to naišlo je na osudu građana, a novo je da je i natječaj za nabavku tih 30.000 zastava poništen, jer nijedna ponuda nije odgovarala zakonu. Ja ću vas zamoliti samo kratko za komentar, ali kratki, pogledat ćemo što kažu o tome građani i onda se ponovno vratiti na ovu temu. Kako vi komentirate cijelu ovu situaciju sa zastavama i sa ovim samim natječajem? Mnogi se pitaju je li ova mogućnost da zastave, da ništa u natječaju ne udovoljava standardima zastava, samo evo izgovor pa to za je to samo, da nakon negodovanja građana se ipak odustane od ovoga. To je apsolutno izgovor nakon što je bilo više nego jasno da je javnost ogorčena sa tim da ti meni namećeš kako ćeš mi vratiti dio onoga što sam ja preplatio. Dakle, cijena vode je enormno visoka u Osijeku. Dakle, ja znam da je uvijek pitanje kvalitete vode, da Osijek baš nema kvalitetnu vodu i da mora imati dodatne tehnološke procese koje bi to osiguravali, ali neovisno toga, to su nevjerojatne cijene. Dakle, ja sam 2009. godine uspio tada uz potporu vijeća i potporu javnosti srušiti cijenu vode koja je bila tada normalna i ekonomski opravdana i s kojom je mogao vodovod funkcionirati. Što to znači da se osiguraju toliki novci da ti možeš sad podijeliti po 100 kuna, 200 kroz zastav, ne znam što sve, neko su kao prvo i preskupe bile i znamo, to je praktički afera ovoga ispala. Ja mislim da su oni odustali od zastava iz razloga što su vidjeli da im to veliki minus, a cijene vode, pjento cijene komunalnih usluga, one se moraju vratiti na razinu 2009. godine iz proljeća, kada smo mi upravo sa socijalnim cijenama smo dali svoj doprinos borbi sa recesijom. Dakle, vi se ne možete boriti sa da doprinos sve razine vlasti, nacionalna ili lokalna, vi se ne možete boriti sa recesijom pomoći građanima na način da ih opteretite novim davanjima, nego upravo obrnuto da ih rasteretite, te nađete sredstva, zato jeste ili predsjednik vlade, ili zato jeste ili gradonačelnik. Najlaže je razredati poreze, razredati ovoga para fiskalne te namete i onda reći grad je uspješan, grad je u plusu. Mislim, to je opće tragedija reći, mislim, ispričavam se. Tragedija je reći da grad ima, da u plusu da ima, ne znam, 20-30 milijuna kuna. Grad stalno mora biti u minusu, ali grad stalno mora nešto raditi, mora nešto pokretati, ideje, projekte kako bi se potvarala nova radna mjesta u onom dijelu kome mi to možemo. Ne može grad riješiti sam problem nezaposlenih, ali mora dati svoj doprinos. Ne možemo samo reći kriv je Zagreb ili kriva je vlada. Mora biti u kreativnom minusu, jel? Tako je. U kreativnom minusu, znači, pa naravno. Znači, grad nije banka da skuplja novce i da pravi i kamate. I da prati ulazi i izlazi. I da prati kamate, nego da pravi nove projekte. Tako i da zapošljava ljude. I da vodi socijalnu politiku i taj komunalni standard. Da uloga grada je, gradske uprave je da podiže komunalni standard. Pa vi ne možete uvijek imati neke projekte koji su ekonomski opravdani. Da pače, komunalni projekti u pravilu nisu ekonomski opravdani. Ali se nova se mora nasmagati sa druge strane. Grad ima svoje nekretnine jedne više milijardi kuna u zemljištu. Pa jasno, kako gradonačelnik Osijeka sam osigurao ovo što je kolega ovdje spomenuo, zemljište zonama, to je iz vremena mog gradonačelnikovanja je to nabavljena ta zemlja. Ja sam samo na području Pampasa osigurao 80 hektara prvoklasnog urbanističkog prostora za izgradnju nečega velikog, ovog slučaja nadam se Tech City-a koji je u mom predzbornom ovoga programu. Ali mora, dakle, novac nikad nije problem. Ako imaš viziju, ako imaš kadrove i ljude, da, i onda se novac je on dolazi sam. Ako ti to nemaš i začakoriš se u sebe, ti si gotov. Samo kratko ona pripodoba iz Biblije. Kada je gospodar ostao jednom slugi 5 talenata zlata i drugom slugi 5 talenata zlata. Ovaj jedan je, da ne bi pogriješio, zakopao je svoje talente u zemlju i mirovao par godina. Ovaj drugi je trgovao, oplodio, razvio se. Došao gazda i kaže, ovaj što donio ovoga 5 talenata, kaže, pa šta je ovo katastrofa? Ja ti ostavio 5 talenata, ti mi vraćaš 5 talenata zlata. To je mjera, bila talent. Mm-hmm. A
ovaj drugi, njega je bogat, ovaj napravio 20-30 talenata, ovaj su bogati. Prema tome, ne možeš ti sa potencijalima koje grad ima trti kao mrtvi kapital i još tu glumiš nekog bankara. Ma to je, mislim, ja cijenim svaki posao, svako zanimanje. Međutim, bankari su oni koji ulažu, koji riskiraju, koji stvaraju, jel? Ali ljudi se, on se boji išta poduzeti jer ne smije. U moja doba je bilo projekata u kojima su bile kontroverze. Napadali su me zbog nadhodnika, zbog trgova, zbog pruge, zbog dvorane, nema što ne, ali su Osijeku se gradilo. To je temeljno pitanje, hoćemo li mi nešto u ovom gradu pokrenuti, da nam ljudi u Osijeku mladi ostaju, a ne da proizvodimo, što je rekao kolega Vidović, da prevedemo vrhunske stručnjake koji onda odu u Kanadu ili kod zna kuda još i da. Jasno. Nama treba, u ovom gradu su potrebni projekti koji će donijeti dodanu vrijednost. Znači, ne trebaju nam projekti koji će biti mrtvo slovo na papiru, tipa popločavanje trgova i tako da. Trebat će nam i trgove, ali ne sad. Sad nam trebaju radna mjesta. Radna mjesta koja donose dodanu vrijednost. A oprosti, ali i čak i ti trgovi. I to je, drži u životu jedan od gospodarskih subjekata, elemenata, recimo grana, recimo brade, ti, kako se zovu ti tapetari, ovi što proizvode ploče, pa oni koji ih postavljaju, pa tako dalje. Prema tome, dakle, uvijek je bolje je išta raditi nego mirovati i ja ne mogu pogriješiti, reći imam nešto novaca na računu, tu ti nema ništa. Vidi, tu je bila aktivirana građevinska operativa, potrošena nekih 24-25 miliona kuna, 22, nije važno. Ali taj sad trg ne donosi ništa. On je sad takav kakav je i ne donosi nikakvu dodatnu vrijednost. A ti 26 milijuna kuna smo recimo mogli uložiti evo, u ovaj objekat koji je robao gotov. Uloženo je neki 30 milijuna kuna. Sa još tih 25 milijuna kuna i sa tog trga mogli smo zaposliti u ovom domu umirovljenika preko 100 ljudi i mogli smo smjestiti 300 umirovljenika u novi umirovljenički dom tipa 4-5 zvjezdica. Dobro, evo, ja sad to je projekat znam koji donosi koji donosi svoje novce. Programe sad, ne, naravno. Čisto sad usporedbe radi. Znači, s jedne strane imaš mrtvu investiciju koja ne donosi ništa, nema dodatne vrijednosti, a s druge strane zaposlio si ljude i smjestio si umirovljenike koji plaćaju taj dom na neki način i opet se taj kapital nekako vrti i imamo neku priču. Puno ideja je uvijek dobro došla. Ja znam da imate sad programe evo, u kojima bi mogli vodi, cijelu tijeli, večer, ali bi se ja kratko ja još vratila na vodu, reći, da, to je ono isto da, što i zastave. Vi, kako znate, HDZ je napravio jednu peticiju da. Koja je išla po gradskim četvrtima i koja je bila strahovito uspješna, gdje smo skupili preko 10.000 potpisa za smanjenje cijene vode. I to vam je, pitali ste me na početku razgovora što ljudi misle. Pa da. Pokazali su šta misle. Znači, oni su, da ste vi čuli te ljude, sad ćete ih čuti u prilogu, pa ćemo dalje nastaviti. E da, pustit ćemo prilog da čujemo što kažu građani, a onda se vraćamo u studio, ima se što za reći. Osječki vodovod iznevjerio je građane Osijeka. Uredne platiše unatoč obećanju, zastavu Hrvatske neće dobiti. Natječaj za nabavku 30.000 zastava poništen je jer nijedna od četiri ponude nije odgovarala zakonu. Naime, kuna u grbu Slavonije i Baranje na njima je crno-bijele boje, dok bi po standardu trebala biti žuto-bijela. Greška je i u grbu Istre na kojima koza ima crvene rogove i kopita, a treba biti potpuno žuta. Velika glupost. Mislim da to nije potrebno nikakve zastave davati. Pa ljudi su u krizi, nije njim ni do zastava, ni do ničega njim nije, ne bi trebalo davati. Ne znam za čega su uopće to nudili ljudima, odnosno zbog čega je direktor vodovoda dao nalog ili šta da se to ljudima poklanja. Po vama kakva je to akcija? Nikakva. Nikakva. Sad su izmislili da ne odgovara grobi, bla bla bla. No čak i na vladi RH i saboru u Viori se zastava s pogrešnom interpretacijom grba, a isti je slučaj na Osječkom trgu Ante Starčevića kao i na Novom trgu Slobode. Osječani žele znati koji je pravi razlog odustajanja, jer ako su takozvane pogrešne zastave dobre saboru i vladi, zbog čega se iste ne mogu vioriti i na osječkim pročeljima. U ovako vrijeme ipak to nije adekvatno mahati zastavama kad je situacija i kriza. Mislim da se ti novci mogu trošiti puno pametnije i na kraju krajeva možda i smanjiti cijenu vode što su građani predložili. Mislim da to nije dobar potez, treba biti domoljub, ali šta se time dobiva? Zastava sama po sebi ne znači ništa, ako mi svi dobro živimo, mi smo zadovoljni i volimo svoju domovinu. Dobro je što su odustali, jer ne vidim svrhu. Koja je svrha toga dijeljena zastava? Pretpostavljam da su i te zastave same koštale, jel? U kojoj se brojci radi? Oko 600.000 kuna su trebale koštati. Jako puno. Taj novac se mogao puno pametnije
iskoristiti. Dobro bi bilo da podijele zastave, zašto da ne? Mi građani Hrvatske bi trebali na blagdane staviti zastave, to bi bilo ono za čast domovini. Gradonačelnik Krešimir Bubalo tvrdi kako će projekt zastave ipak biti ostvaren. S druge strane, u vodovodu kažu da će o daljem postupku odlučiti tek nakon što završi postupak poništenja prvog natječaja. Građani se pitaju i što sa tolikim zastavama. Jedna zastava na jednu zgradu. I što bi onda ovi drugi u zgradama sa zastavama koji dobiju? Pa nek se idu na neke turnire, pa malo zajašu metlu. Šta bi znači zastava? Ništa. Oni naplaćaju vodu kako im se svidi. Znate šta, ja sam se isto čudila. Uopće nemaju onaj mjerilo, nego po zgradi, nema po jednu osobu, po dvije osobe, nego naplati svako koliko se njemu svidi. Znači, ovi šefovi vodovodu imaju plaće prevelike. Ja plaćam vodu njima, šta će meni zastava? Bolje da mi daju paru da ja bolesna kupim kruha sebi. Projekt zastave naišao je na dosta negativnih reakcija među građanima koji sve vide kao dio predizborne igre. Mislim da je bio trik i to je sve bilo u korist nekoga, neka namještaljka da neko pokupi lovu. To je to, ja mislim. Poštujem zastavu i sve našu, ali to ne treba. Treba smanjiti cijenu vode, da ne plaćamo najskuplju vodu. Oni troše novce za neke nagrade, dobro, to su u pitanju hrvatski barjaci, ali zašto ne bi bila voda jeftinija? Obzirom je propao natječaj težak 600.000 kuna, pitaju se građani gdje će sada završiti taj novac. Ja bih smanjio cijenu vode. I tako je previše. Evo sad sam dobio 75 kuna po osobi, to je sramota stvarno. Urediti sve te vodomjere, jer se pojavljuju velike razlike između zbira naših vodomjera sa onim njihovim ukupnim dole. Nek pomogne koji su siromaši. Da pogrešni grebovi nisu pravi razlog poništenja natječaja potvrđuje i činjenica kako i na web stranicama Sabora u odluci o državnim znamenjima predsjedništva Sabora stoji greb kakav se već godinama primjenjuje u praksi. Danas je i u medijima potvrđeno iz Sabora kako natječaj uopće nije trebao biti poništen jer po zakonu grbu zastavi i himni grb na zastavi koji je ponuđen evo u ovim natječajima je sasvim ispravan. Razlike su u zakonu i digitalnom zapisu, evo tek toliko javnost zna. Vraćamo se ovdje, čuli smo glas javnosti, čuli smo ljude. Bolje da nam smanje cijenu vode nego 750.000 kuna dat za zastave koje će se dati redovnim platišama. Spomenuli ste HDZ je prikupljao peticiju 10.000 potpisa. Preko 10.000 potpisa i ljudi su rekli, vidjeli smo iz ovog priloga, da ljudi, što ljudi misle. Znači, nemojte nas varati, nemojte da plaćamo penale. Smanjite cijenu vode, imate 700.000 kuna razlike, za tu razliku smanjite cijenu vode i dajte ljudima, pomozite u ova teška recesijska vremena, barem kroz to, ako ne kroz ništa drugo. Gospodine Đapić, evo, vi ste bili gradonačelnik. Voda je jedan od onih životnih troškova, možemo reći režijskih, za razliku recimo od plina ili grijanja, u kojima gradonačelnik može smanjiti cijenu vode. Apsolutno može. Znači, on ne mora tražiti dozvolu nekako od Zagreba ili nešto, nego on može dati inicijativu i smanjiti cijenu vode. Gradonačelnik koji ne zna figurati sredstva, on će se vaditi na tome da je otišla cijena, ne znam, energenata, goriva i tako dalje, pa iznaći tisuću jedan razlog da opravda poskupljenje vode. Ali opet ću ponoviti. Komunalne aktivnosti se ne rukovode se tržišnim cijenama. Odakle, grad Osijek, veličine Osijeka mora sebi osigurati privilegiranu cijenu, rekao bih, vode ili recimo ostalih komunalnih usluga. Ja mogu samo kratko da zaključim tu temu, reći u slučaju budem gradonačelnik opet, bit će cijena komunalnih usluga na razini onih koji sam ja ostavio 2009. godine u gradu Osijeku. Mislim da imamo nekog i od naših gledatelja na telefonu. Dakle, naš telefon 400-022, evo kako ste i primijetili, otvoren je za vaše pozive. Halo, dobran večer. Dobro večer. Izvolite, slušamo vas. Zovem iz Osječke Retfale, doktorica sam znanosti. I mogu reći da u ove 4 godine vladavine HDSSB-a nije bilo koordinacije lokalne vlasti s hrvatskom vladom ni s Osječkim sveučilištem. Aktualna vlast ništa nije učinila. Jedino što gospodin Bubalo zna je ustati s radnog sastanka u gradskoj četvrti i otići. U Retfali. U Retfali, da.
U programu vaše televizije redovito pratim predstavljanje i sučeljavanja kandidata za predstojeće lokalne izbore. Zapravo koristim ovu priliku da čestitam Osječkoj televiziji na prezentaciji svih kandidata. Hvala vam najljepša. Hvala vam. Evo, mi uistinu nastavimo predstaviti dakle sve kandidate za gradonačelnika. Ja ću još jednom ponoviti, evo već sam u nekoliko posljednjih emisija i to rekla, dakle u emisiju je pozvan i aktualni gradonačelnik Krešimir Bubalo, još se nije odazvao pozivu, ali evo, mi ga i dalje pozivamo, možda se i odazove, evo ako ne zbog nas, onda zbog vas, cijenjeni samo građani. Samo rečenica jedna na ovo što je gospođa izgovorila. Posjetila je na nevjerojatan škandal koji je sebi sam napravio gradonačelnik Bubalo, kada je ustao sa sjednice vijeća gradske četvrti Retvala, koji je sam zatražio da se sazove. Dakle, on kao gradonačelnik je u obilasku terena, u vizitacije, što bi se reklo, on koji je često ide u crkvu, pa onda zna šta je vizitacija. Dakle, on dolazi sa svitom, sa medijima i tako dalje, i dolazi predsjednik gradskog vijeća i on se ustaje zbog toga što je predsjednik gradskog vijeća novoizabrani došao. Dakle, ne da se nosi sa situacijom, sa neugodnom pozicijom. Ja možda je bilo neugodno što je došao Šimić na to. Ali on je morao reći, izvolite gospodine vijećniče, sjedite. Hvala pa ste došli prvi put. To je nešto smisliti. Ne, ali dakle, on je, kako smo vidjeli u jednoj našoj snimci, nakon što mu je neko rekao, trebamo se ustati, otišao. On se ustao. Tista je priča bila i u Višnjevcu, kada je pomicao... Socijalna inteligencija. Pa to je, praćamo socijalna inteligencija, ali to je, ne vrijedi čupati to iz njega, govoriti o tome. Da. Da, ali gospođa, dobro, ljudi uočavaju takve detalje. Ona je, gospođa se predstavlja da je doktorica znanosti, da, dakle, da je intelektualac. Zamislite, ona to uoči i sad on bi njoj trebao biti gradonačelnik, takav jedan profil. Evo, primit ćemo još nekog od gledatelja, neko je na liniji. Halo, dobra večer. Dobra večer. Izvolite, slušamo vas. Evo ovako, vidim ja da je ova gradska vlast počela graditi prugu kroz Višnjevac. Sada, naravno, par mjeseci prije izbora, a ljudi moji 4 godine nisu ništa napravili. Čak su svojedobno, ako se sjećate, izjavili da bi najrađe čupali tu prugu. Pa ja imam pitanje za gospodina Đapića, budući da ste vi u svom mandatu napravili dosta pruge, mene jednostavno zanima koji je vaš plan po tom pitanju, dakle po pitanju pruge. Zahvaljujem. Hvala vam lijepo, da. Evo. A dakle, zna se da ja tramvajsku mrežu, širenje tramvajske mreže smatram jednim od glavnih projekata urbanizacije našeg grada. Dakle, to nije, ja bih rekao, luksus, nego je to jedan od preduvjeta koji je naša komparativna prednost. Dakle, grad Osijek je jedini grad uz Zagreb u Hrvatskoj koji ima tramvajsku mrežu. Mi tu prednost imamo iskustvo, tradiciju i kulturu vožnje tramvajem i mi to moramo do kraja iskoristiti. Dakle, ja ću u ovih dana predstaviti kompletan prometnu viziju grada Osijeka kako ja zamišljam ako dobijem potporu građana grada Osijeka. Ali ovo mogu spomenuti samo na ovo što je rekao malo prije slušatelj, na čupanje pruge noktima i ne znam čime, sve nešto je Medić govorio, nešto bio da bi on golim rukama. Iako se je ispostavilo da je ta dionica od Mačka Mame do Bikare najisplativiji dio tramvajske mreže. Za taj potez jamčim i obećavam da ću spojiti Bikaru, ne ja, nego sugrađani, građani grada Osijeka sa svojim novcem, a ja ću taj novac usmjeriti na taj način da jedan od projekata bude vezano za širenje tramvajske mreže, da se spoji Bikara sa Zelenim poljem. Time ćemo dobiti taj prvi krug, to je bila ta prva faza izgradnje tramvajske mreže, jer mislim da to Osijek i zaslužuje. A u ove 4 godine gradonačelnik Bubalo nije bio u stanju riješiti barem izvlaštenje čestica koje mene sad čeka ako pobjedim na izborima. Prema tome, ne uopće nije imao vizije, nego sad se usikao nakon što je prvom propao projekat mosta preko Drave, što je prvo htio, to je bedastoća, bila praviti most koji ide u nigdje. Pređeš most, izlazi tamo nekog zološkog vrta koji ide u Dubrovačke ulice. I onda je kredit koji je digao za taj projekat, onda mu je iz Mostara došla zabrana da uopće o takim glupostima razmišlja, što ovaj bio pravo, dozdo što mu je to zabranio. I onda je išao na ad hoc, na užurbano, brže, bolje probati napraviti nešto zakopati u Višnjevcu, porušio ti 38-40 platana i vidjet ćemo šta će od toga ovoga biti. U svakom slučaju pruga do Ospovca mora ići, ali ja sam u prvom svom dijelu rekao, prvo moramo zatvoriti prsten oko Osijeka, to je dakle Bikara Zeleno polje. Ante, samo da se nadovežem. Gledatelj je odlično pitao sada par dana pred izbore. Mi imamo, imate sad slučaj da prekopano je srednjoškolsko igralište, ne znam, tu se sve prčka nešto okolo i tako dalje. A što je najveća tragedija za Višnjevčane,
što ta pruga će biti 1100 metara. Ta pruga neće biti do Josipovca. Kako je? Ma ne, to je jedna stanica nepuna. Tako je. To je do centra Višnjica, ali pogledajte sad vi koji Višnjičani problem imaju. To je preko 8000 stanovnika. Oni moraju, oni za obilaznim ulicama prolaziti, to je sve sad tamo raskopano, to je blato i tako dalje, to će biti raskopano godinu i više dana, a onda će kad se bude radio drugi dio pruge, ponovo još godinu ili dvije godine, znači nešto što se moglo napraviti u dvije godine sve, sad će se napraviti etapno, ne znam, radit će se više godina gdje će ljudima praviti strahovite probleme u odlasku, dolasku na posao i tako dalje. Mi kad smo počeli raditi prugu, samo jedna rečenica, od Đakovštine do Mačka Mame, kad smo je počeli zakopali, bila je gotova za 3 mjeseca. Mislim, ista je kilometraža, 2 km i 100 metara, oni prave 2 i 3. Mislim, to je katastrofa, ali bolje da ne gubimo vrijeme na njih. Ajmo dalje. Da. Imamo nekog od gledatelja na liniji ko nas čeka. Halo, dobran večer. Dobro večer. Izvolite, slušamo vas. Pozdrav vama i pozdrav kandidatima. Hvala. Pozdrav pogotovo gospodinu Đapiću, čiji rad odobravam, jer se u njegovo vrijeme bar radilo u ovom gradu. I ovako, znači, hvala vrijedna akcija HDZ-a je ova peticija za vodu što je skupljena. Uh-huh. I zanima me samo da li će to uspjeti otići na referendum i da li će ta voda se smanjiti. Što dalje s tim? Uh-huh. Hvala vam lijepa na pitanju. Što dalje, gospodine Vidoviću, s ovom peticijom? Ona se predaje u gradsku upravu. Ona se predaje se u gradsku upravu, tako je, predaje se u gradsku upravu i u vodovod. I tražit ćemo da se smanji cijena. Građani su tražili da se smanji cijena vode. Što mislite, hoće li se cijena smanjiti? Pa, poznajući njihovo ponašanje, mislim da će oni to baciti u koš za smeće. Ali postoji rješenje. Ali mislim da postoji rješenje. Mi prvo moramo čekati rješenje ministarstva uprave oko središnjeg državnog ureda za legalnost, legitimnost sjednice gradskog vijeća. Ako to prođe, kako je, mislim da jedino može prvo da ta sjednica je legalna i legitimna i prinose rezultati toga događaja. Nakon toga sjednica gradskog vijeća, preuzimanje tvrtke vodovoda, imena novog nadzornog odbora, smjena direktora i smjena cijene. Ne, mislim, to dugo to ne ide. A i gradsko vijeće može samo donijeti takvu odluku da se smanji. Tako, dakle, postoji mogućnost, ali ona se treba napraviti što prije, neovisno od izbora koji će biti sad ili kad će već biti, navodno 19. svibnja, dan koji je kao definiran. Cijena vode je bezobrazno visoka, ona se mora smanjiti. Ja mislim da postoji konsenzus i političkih stranaka u gradu svih, a o javnosti nećemo niti govoriti. Dobro, rekli ste, dakle, gradsko vijeće isto to može napraviti. Rekli smo da je zahtjev za ocjenu, dakle, regularnosti ove sjednice gradskog vijeća o kojoj je već i bilo riječi. Mislim, legitimnost je neupitna. Mm-hmm. Dakle, legitimnost, dakle, svako bi se, ko drži do sebe, stranka, pojedinac, kad vidi da nemaš većinu, moraš se povući. Ja sam to prolazio u životu nebrojeno puta, mm-hmm, i uspjehe i padove imao. I znam što se u tom slučaju može ovoga dogoditi. Međutim, ako si izgubio većinu, ti se moraš povući i priznat. A imaš gradonačelnika, ovdje je vijeće na ovoj strani, toga će biti puno u Hrvatskoj, ti kohabitacija, i mora se poštivati i funkcija gradonačelnika, dok je to što je, ali tako i gradskog vijeća i vijećnika koji su bili do nedavno na potnim marginama događanja u Osijeku. Mislite da će gradonačelnik poštivati odluku ministarstva uprave kad ona stigne? Tada on više neće moći imati izbora. Dakle, to je bilo bi presedan da ako odluka ministarstva uprave bude kako mi se nadamo, očekujemo da bude pozitivna, da bude gospodin Šimić potvrđen kao predsjednik gradskog vijeća, ako to ne bi, on više ni bitan, on saziva vijeće, on se na njega mora odazvati, ako ne bi, onda bi on kršio i zakon i kršio bi norme dobrog ponašanja. Od njih nije neočekivano da se tako nešto slično čak i dogodi, ali mislim da bi to bio još jedan autogol i da će on dobiti iz upute iz Mostara da to tako ne naprave. Imamo nekog od gledatelja na liniji. Halo, dobran večer. Dobro večer. Izvolite, slušamo vas. Pozdravljam se u studiju, osobito gospodina Vidovića i gospodina Đapića. On je prvi put da zovem emisiju, ali morao sam nazvat. Mještanin sam prigradskog naselja Tenja. Dakle, naselja u kojem više od polovice kućanstava nije priključeno na kanalizacijsku mrežu. U današnje vrijeme smatram da je to sramotno. A razlog zbog čega nisu priključeni na kanalizacijsku mrežu je što je to jednostavno preskupo. Dakle, konkretno i moje kućanstvo nije priključeno na kanalizacijsku mrežu, jer je prosječna cijena bila oko 6000 kuna,
gdje se tražilo, dakle grad je tražio isplatu cijelog iznosa od jedanput, što smatram da je sramotno u ovo krizno današnje vrijeme. Dakle, zanima me kako planirate pristupiti tom problemu, dakle tome što pola mještana nema kanalizacijski priključak, zato što si to ne mogu priuštiti. I još jedno pitanje konkretno, znači u vezi prometne povezanosti. Dakle, u Istenja vam djeca redovito putuju za Osijek i autobusna linija smatram da nije dovoljna. Jer Tenje je jako loše povezano s gradom i zanima me hoće li tu biti nekih promjena, dakle konkretno. Hvala vam lijepa. Samo malo, imam jedno pitanje, recimo, možda konkretno za gospodina Vidovića. Recite. Dakle, upravo sam neki dan pročitao da je gospodin Vidović poduzetnik, tome još i kirurg. Pa možda, sad je kandidat recimo za gradonačelnika, da je, nije to možda previše polja zainteresiranosti. Kako će obavljati recimo još i eventualne gradonačelničke. Dakle, ništa protiv gospodina Vidovića, samo smatram da ko želi biti gradonačelnik odnosnika treba razmišljati samo o jednoj obvezi. Hvala vam lijepa, razumijeli smo. Hvala vam lijepa na javljanju. Pa nema evo, možda vi na ovom prvišću. Nekako kolega bi dobro. Nema to nikakve tajne. Znači, ako ja budem izabran za gradonačelnika grada Osijeka, ja istog trenutka prestajem sa radom u KBC Osijek i bit ću gradonačelnik grada Osijeka. Kad više ne budem gradonačelnik grada Osijeka, bit ću ponovo kirurg. Ali moraš održavati kondiciju ovoga, tu i tamo nekoga. Moram održavati, tu i tamo nekoga izoperirati. Da. Ali ima kandidata, ne boj se uvijek. Ali, evo, malo šalim se, ali nema tu nikakve tajne. A ovo što ste pitali za Tenje i za infrastrukturu, apsolutno se slažem s vama. Tu treba, i nije samo Tenje u pitanju, tu su i druga prigradska naselja, čak i neka gradska naselja, pa nećete vjerovati, 700 metara udaljeno od centra grada, ljudi žive kao u favelama u Rio de Janeiro. To ne možeš vjerovati da ljudi izlaze van iz svojih malih kućica i gdje uzimaju vodu, hladnu vodu sa jedne pipe i kupaju malu djecu od 2-3 mjeseca starosti. Jednostavno nisam mogao vjerovati da tako šta postoji u Osijeku. Ja bih samo malo se oko Tenja referirao. Dakle, Tenje je mjesni odbor koji traži jako puno intervencija. Dakle, to je, on je inače budućnost grada Osijeka. 8000 stanovnika. Da, dakle, Tenje je mjesto, dio grada prema kome će se grad širiti. Dakle, u razgovorima sa svojim urbanistima i onima s kome sam pravio viziju oživljavanja grada Osijeka, Tenje zauzima jednu posebnu poziciju, jer procjena je, ako išta naprimo ovom gradu, ako imalo oživimo život u gradu, da Tenje će imati vrlo brzo 20 do 25000 stanovnika ako budemo imalo planu se razvijali. Dakle, Tenje također mora biti u planu širenja tramvajske mreže do Tenja. Mora se napraviti kompletna rasvjeta od Rosinjače, barem do poslovne zone u Tenju. Moraju se riješiti ekološke bombe koje postoje u Tenju. Vi imate u Tenju nekoliko baš tih divljih odlagališta otpada u kojima gradska uprava ne vodi računa uopće. Ima i nekih i privatnih parcela, bivša benzinska crpka, drvara, koje treba apsolutno raštiti. Treba legalizirati sportska igrališta na Tenju. Dakle, imate malo nogometne, imate rukometne, imate boćarske klub, treba probati taj boćarski klub natkriti. Dakle, treba stvoriti neke uvjete, treba u biti, rekao bih, snažno urbanizirati. Treba nova škola osnovna u Tenji. Dakle, treba i športska dvorana. Dakle, toliko je posla u Tenji, a vezano za prvo temeljno pitanje koje je postavio gospodin oko kanalizacije. Dakle, ja sam na odlasku 2009. godine kad sam postao gradonačelnik u drugom svom dijelu mandata, mi smo oslobodili mjesne odbore, jer je tu najteži položaj i financijski ljudi i tako dalje, oslobodili plaćanja priključka za kanalizaciju. Ili smo išli na olakšanje da se plaća se u ratima i tako dalje. 6000. Prema tome, naravno da je jedno od mojih obećanja apsolutno vratiti onu razinu, on kad neko socijalnih prava koja su bile prije. Inače, postoje velike primjedbe baš u Tenji od građana gdje i prošla kanalizacija da jako smrdi, da se te prepumpne pumpe da su potopljene vrlo često, da se razruju ceste kod dovođenja kanalizacije pa se ne vrate u prvotno stanje, a tamo gdje je prošla kanalizacija nikad se
nije asfaltirao, tako dalje. Dakle, Tenje je u velikoj mjeri zapušteno i ono traži velike intervencije, puno mladih i mi moramo posvetiti tome maksimalno. I samo nadovežem na još problem Tenje, znači poslovna zona Tenje. Poslovna zona Tenje, gospodarska zona Tenje, pardon. Ima... Apropo koji sam ja svojedobno utemeljio i doveo i bio predložio da se to podijeli i da rade Tenjani. Tamo nijedan Tenjani ne radi. Ne, tamo nijedan Tenjani ne radi. Imaš 27 jedinica, 27 tako, čestica. Da. Gradonačelnik dolazi neki dan i slika se tamo i kaže da su sve čestice zauzete, da su svi poslovni subjekti zauzeti. Međutim, tamo ima nekoliko poslovnih subjekata, 40-ak ljudi radi koji su sa mjesta A na mjesta B iz grada prebačeni tamo. Nijedan novo zaposleni ne radi. Ništa, u poslovnoj zoni Tenje, imate korov i tako dalje. Dakle, slavim se puno je problema, puno je evo i pitanja. Bilo bi uistinu zanimljivo i da nam gradonačelnik dođe ovdje u studio pa da evo mi ga pozivamo, ja ga pozivam, evo sa tvoje strane, ja vrlo rado bi. Evo, pozivam ga, dakle, i protukandidati. Bilo bi zanimljivo, bilo bi puno pitanja za gradonačelnika. Nažalost, do sad, evo, nije se odazvao pozivu, nije došao, a isto tako, jako nam je teško uopće od njega dobiti bilo kakvu informaciju, barem nama ovdje s Osječke televizije. Zašto? Pogledajmo kratko, vraćamo se u studio još par minuta. Može. Baza, prema tome, u svakom slučaju ćemo nastaviti da sve one prioritete. Evo, vidjeli smo, dakle, ne samo da nam gradonačelnik nije u studiju, evo, sklanja i naš mikrofon na javnom mjestu, ovo je inače snimljeno na radnom sastanku, dakle, gradonačelnika u mjesnom odboru. Višnjevac, molim vas još kratko za komentar ovog i privodimo emisiju kraju. Da je Osječka televizija brand grada Osijeka, isto kao i Slavonska televizija. Međutim, ne možete se maćehinski odnositi prema jednoj televiziji, a drugu promovirati i pretjerano respektirati, čak i pretjerano financijski podupirati. Ta 800.000 kuna godišnje iz proračuna grada Osijeka. Ali je to čak manji problem, to je pitanje, rekao bih, elementarne pristojnosti odnosa prema medijima. Ali ovo što je napravljeno da gradonačelnik, kao mlad čovjek, dakle, koji bi trebao biti medijski pismen, dakle, da on uzima mikrofon svojom rukom jer mu se grozi taj brend Osječke televizije i prebacuje ga ovoga dalje. Uloga je medija biti kritičan i prema vlasti i prema oporbi i tako dalje. Da budeš ti. Dakle, to ja ne mogu vjerovati da on sebi to dopusti. Ono što mi je bilo čudnije, da kolega Marković, mislim da kraj njega sjedio, da on još dodatno onda pomaknio. Da je gradonačelnik došao, sklonio je naš mikrofon. Da. Kolega snimatelj se ustao, vratio mikrofon, ali on ga je ponovo sklonio. Dakle, evo, jednostavno je. Ali mediji se ne mogu zašutiti. Nik od nas nije od političara koji spustici dugo. Kolega Ljudić je, ajmo reći, novi što ne znači da ne može biti uspješan. Ali nitko od nas koji smo veterani u politici, niko nije zadovoljan. Svako misli da ga je malo u medijima, da ga dobro ne prikazuje i tako dalje. Ali s njima mora živjeti. Ja sam nezadovoljan sa medijima. Ja imam onaj stampa silencija, kako se ono gleda. Dakle, šutnja sa medijima. Ali da mi dođe Slavonska televizija, recimo, na moju preskonferenciju, ja njih ne zovem, ni glas. Ali nego se prema tom novinar odnosim sa dužnim poštovanjem, jer novinar nije odgovoran za uređivačku politiku u kući. Radi svoj posao. Tako je. Jednostavno, treba, evo, u svakom slučaju omogućiti građanima pravo na informaciju. Evo i gradonačelnik je vidio, dakle, gosti u našem studiju, barem u ovoj emisiji, imaju VIP tretman, gospodo, hvala vam za večeras. Imao bi ga i on da dođe. Da isto sam htjela nastaviti, imao bi ga i on, evo, da se odazove i da dođe ovdje kao, evo, i svi ostali gradonačelnički kandidati. Vidjet ćemo hoće li se odazvati. Vama hvala lijepa za večeras još jednom. Hvala na poziv. I gledateljima. I hvala vama, cijenjeni gledatelji, što ste bili s nama. Poziv da budete i sljedećeg četvrtka u isto vrijeme. Laka vam noć.